Pozdrav, dobrodošli na još jedno druženje u Baktjaga centru. Družimo se kroz serijal Bhagavad Purana, Šrimad Bhagavatam. Nastavljamo diskusiju, prvo pjevanje, sedmo poglavlje, kažnjavanje Dronina sina, drugi dio. Ispričavam se što malo kasnim. Nažalost, eto, to je tako u današnje vrijeme. Moramo čekati publiku. Zvone mi ljudi koji dolaze ovdje pa moram prekinuti da bih otvarao vrata i onda to malo traje jer nismo na vrijeme. Okej, dakle, započeli smo ovo poglavlje i početak poglavlja je opis što se dogodilo s Vjasadevom nakon što je čuo upute svog duhovnog učitelja i bilo je opisano da je sjeo u meditaciju i vidio apsolutnu istinu i nakon toga dobio nadahnuće napisati Šrimad Bhagavatam kao prirodni komentar na Vedanta sutru, opise koji su već ranije bili zapisani, ali s kojima Vjasadev nije bio zadovoljan. I najavili smo da ćemo dalje sada čitati o tome kako je došlo zapravo priču o kralju Parikšitu, koji je u biti razlog zašto je Šrimad Bhagavatam izgovoren. Što znači da se vraćamo u neku povijest prije rođenja kralja Parikšita. Dakle, ovaj tekst sam pročitao zadnji put, samo tekst, sad ću pročitati nešto o komentaru. Suta Gosvami se obratio rišima predvođenim Šaunakom. Sada ću započeti transcendentalnu pripovijest o Šri Krišni, o rođenju, djelima i oslobođenju kralja Parikšita, mudraca među kraljevima, te o odricanju sinova Pandua od svjetovnog života. Prabhupadin komentar. Šri Krišna je tako ljubazan prema palim dušama da se osobno inkarnira među različitim bićima i sudjeluje s njima u svakodnevnim djelatnostima. Svaka se povijesna činjenica koja je povezana s gospodinovim djelatnostima, bila stara ili nova, treba shvatiti kao transcendentalna pripovijest o gospodinu. Bez Krišne, svi dopunski spisi poput Purana i Mahabharate samo su priče ili povijesne činjenice. Međutim, s Krišnom postaju transcendentalni i kada slušamo o njima, odmah postajemo transcendentalno povezani s gospodinom. Šrimad Bhagavatam, Bhagavat Purana, je također Purana, no činjenica da su u središtu gospodine djelatnosti, činjenica je da su u središtu gospodinove djelatnosti, a ne samo dodatne povijesne činjenice, daje toj Purani poseban značaj. Šri Čaitanja Mahaprabhu je preporučio Šrimad Bhagavatam, Bhagavat Puranu kao neokaljanu, čistu Puranu. Neki manje inteligentni bhakte, Bhagavata Purane, žele odmah uživati u gospodinovim djelatnostima opisanim u desetom pjevanju, bez razumijevanja prethodnih pjevanja. Pogrešno misleći da se druga pjevanja ne odnose na Krišnu. Gotovo nerazumno se posvećuju čitanju desetog pjevanja, što nije dobro. Tim se čitateljima ovdje objašnjava i savjetuje da su druga pjevanja Bhagavatama jednako važna kao deseto pjevanje. Nitko ne bi trebao prijeći na proučavanje desetog pjevanja ako nije u potpunosti shvatio smisao ostalih devet pjevanja. Krišna i njegovi čisti bhakte poput Pandava na istoj su razini. Krišna je uvijek okružen svojim bhaktama svih rasa. Rasa se odnosi na raspoloženje ljubavne predanosti. Deseto pjevanje opisuje ljubavnu predanost stanovnika Vrindavana. To ne znači da je ljubavna predanost Pandava manje značajna od ljubavne predanosti stanovnika Vrindavana. Dakle, čisti bhakte poput Pandava nikad nisu bez Krišne. Bhakte i Krišna međusobno su povezani i ne mogu se odvojiti, stoga su svi razgovori o njima Krišna kata, teme o gospodinu. Ovdje u ovom uvodu na temu koju ćemo
obrađivati Prabhupada se osvrće na značaj i važnost Bhagavata Purana, Šrimad Bhagavatama i ističe kako je značaj upravo tome što je to između ostalog opis o Krišni, odnosno primarna tema je opis o Krišni i u tom kontekstu ono što bi bez Krišne bilo samo povijest ili priče dobiva skroz drugu dimenziju. I objašnjenje je u tome da je Bog apsolutan i stoga kada slušamo o Bogu, njegovim djelatnostima, zapravo o njegovom obliku, odnosno rupa se odnosi na oblik ili izgled, njegovim odlikama, njegovim djelatnostima, mi se zapravo družimo s Bogom. I ako se sjećate na početku ovog velikog dijela, u drugom poglavlju je bilo objašnjeno kako sposobnost da slušamo ovim temama s nepodvojenom pažnjom čisti u srcu sve ono što ometa da se naša izvorna duhovna priroda probudi i da ono što pomaže da bismo mogli slušati s nepodijeljenom pažnjom jest služenje bhakta besprijekorna karaktera ili neokaljanih bhakta. I bilo je naveden zaključak da kada osoba sluša na taj način, onda svevišnja božanska osoba ili ljubavno služenje svevišnje božanske osobe za onu osobu koja sluša s nepodijeljenom pažnjom postaje neopoziva činjenica i opisane su rezultati takve ljubavne predanosti Bogu. Rezultati su da utjecaj odlika strasti i neznanja koje se očituju ponajprije kao požuda, pohlepa, zavist, srdžba, iluzija, ludilo nestaju i osoba mačem sjećanja na svevišnju božansku osobu uvijek zapravo može biti u duhovnoj dimenziji, duhovnoj realnosti, možemo tako reći. I ovdje je to također potvrđeno s tim da Prabhupada objašnjava da nema razlike u kvaliteti Bhagavatama prvog, drugog ili ostalih pjevanja i desetog pjevanja. I stoga nesmotreno preskakanje prvih devet pjevanja nije znak duhovnog entuzijazma ili duhovne želje, već može vrlo lako biti materialistički pokušaj da preskočimo nešto što smatramo nevažnim u odnosu na nešto što je kao važno, a to znači da zapravo postoji nedostatak u razumijevanju transcendentalne duhovne prirode ovog teksta. I sada idemo na samu priču. Dakle, priča je povezana s Bhagavad Gitom. Ono što smo slušali u Bhagavad Giti uoči Bhagavad Gita, odnosno uoči rata na Kurukshetri izgovorena je Bhagavad Gita i nakon što je čuo duhovno znanje Bhagavad Gita, Arjuna je sudjelovao u bitci na Kurukshetri i ovo što će biti dalje opisano je kraj. Dakle, bitka na Kurukshetri je trajala 18 dana i Duryodhanina vojska je voljom svevišnje božanske osobe bila poražena. Duryodhana je bio smrtno ranjen u kako se to kaže, muškom duelu ili dvoboju s Bhimom, Arjuninim starim bratom, koji od davnina ima veliko rivalstvo s Duryodhanom. Borili su se sa velikim topuzima i Duryodhana je imao slabu točku koja nije opisana ovdje, ali je opisana u Mahabharati. Naime, njegova majka je, Gandhari, je imala mistične moći koja je stekla velikom strogošću. Dakle, udavši se za Duryodhaninog oca Dhritarashtru koji je od rođenja bio slijep, čestita žena Gandhari je u toj mladenačkoj dobi, čim se udala i kad je spoznala da je njen muž slijep, odnosno kada to je bio dogovoren brak, možemo tako reći, ona je dobrovoljno odlučila prekriti svoje oči povezom i živjeti kao slijepa osoba. Kako
ni na koji način ne bi bilo u superiornoj poziciji u odnosu na svog muža. I taj akt tako nevjerojatne žrtve joj je dao ogromnu mističnu moć. I neposredno prije bitke na Kurukšetri pozvala je svog sina Duryodhanu u svoje odaje i željela ga je zaštititi. Ta mistična moć se sastala od tog da ako nekog pogleda Gandari, ta osoba će biti neuništiva. I stoga je odlučila zaštititi svog sina i to je bilo prvi put da bi ona skinula povez sa svojih očiju nakon 30 godina. Međutim, budući da je Krišna svevišnja božanska osoba koji kao ona duša prebiva srce svakog živog bića, on je znao što Gandari smjera i stoga je svratio u Duryodhanin kamp i vidjevši u trenutku kada se spremao otići do svoje majke i vidjevši ga nagog, Krišna mu je rekao, hej, kamo ćeš nag? Pa idem do majke. Ti si odrastao čovjek, nisi više dijete, ne možeš tako hodati, barem si bokove prekri nekom tkaninom. I Duryodhani to izgledalo logično, pa da, nepristojno, i prekrije si je bokove tkaninom. I kad se pojavio pred majkom, Gandari je skinula povez i pogledavši ga, njegovo tijelo je postalo neuništivo. Međutim, kad je spazila povez oko njegovih bokova, rekla mu je, obudila ste sine, zašto si to učinio? Pa što? Zašto si stavio povez? Oko bokova. Pa zato što je nepristana. Taj dio, nažalost, je ranjiv. I kasnije, kada je došlo do direktnog borbenog sukoba između Bime i Duryodhane, Krišna je viknuo Bimino ime i udario se u prepone. Da mu pokaže gdje ga treba udariti, jer je Duryodhana bio neuništiv zapravo, iako je Bima bio toliko moćan i jak da je mogao sam pobijediti 10.000 moćnih ratnika, nažalost nije mu baš išlo s Duryodhanom. I na kraju je Bima, čuvši taj savjet, pogodio Duryodhanu u taj dio tijela i na taj način ga smrtno ranio. Dakle, Duryodhana nije odmah umro, već je patio u boli još neko vrijeme i to će biti upisano ovdje. Dakle, bitka je završena, kralj je poražen, svi veliki vođe, generali njegove vojske su poraženi, i djed Bišma, i Dronačarja, i Karna, i na kraju sad i Duryodhana. I to je značilo da je bitka gotova. Više nije bilo generala koji bi vodio vojsku i to je bio kraj rata. Međutim, nakon što su se vojske, i s tim da se ratovalo na takav način da civili nikako nisu bili angažirani. Dakle, veliko bojno polje, preko dana se ratuje, na večer se odmara i čak jedni drugi posjećuju kampove drugih i dijela iskustva i tako. Dakle, kao ono, gladijatorske igre, možemo tako reći. I tokom noći, Ashvatama, koji se naziva često i Brahma Bandhu, što je vrlo značajno i bit će opisano kasnije, što znači prijatelj Brahmana, on je bio sin velikog generala Dronačarije, koji je ujedno bio i vojni i kako bih to rekao, općenito učitelj i prinčeva Pandava dok su bili dječaci i prinčeva Dhritarashtrinih 100 sinova predvođenih Duryodhanom. Dakle, svi zajedno su bili u školi Dronačarije i Arjuna je bio poznat kao najdraži učenik svog učitelja i najbolji učenik svog učitelja. Međutim, on je podučavao također i Dronačariju i njegov sin je bio također u školi svog oca. Međutim, Ashvatama je nekako uvijek pokazivao karakterne slabosti. Dronačarija podučava Ashvatama. Da. Dronačarija podučava i svog sina Ashvatama, da. I Ashvatama je uvijek pokazivao slabosti u karakteru, koje su se
u konačnici je i pokazala u ovom slučaju. Dakle, bitka je završena, preostali dio preživjelih ratnika su u svojim kampovima, Judištirova i Arđunina strana slavi. I tokom noći Ashvatthama ulazi u njihov logor i kako bi se osvetio, jer je zapravo nemoćan suprotstaviti se velikim ratnicima petorici Pandava, odlučio se osvetiti tako da ubije petoricu njihovih sinova koji su bili dječaci, dakle, ono, mali dječaci u različitim životnim dobima, ali dječaci, dakle, djeca, nisu jedina osoba, jedini potomak petorice Pandava koji je sudjelovao u ratu je bio Abhimanyu koji je bio mladić, već mladić koji je također bio obrazovan vojno kao ratnik, imao je 16 ili 17 godina i on je poginuo u ratu i kralj Parikšit je njegov sin. Ali kralj Parikšit koji je slušao Bhagavatam je u to vrijeme bio embrio u maternici njegove majke utere. I priča o kojoj ćemo sad slušati, najprije je, dakle, Ashvatthama na brutalan način zvjerski ubio petoricu sinova Draupadi i na kraju je poslao atomsko oružje u obliku strijele opunomoćene moćnom mantrom Brahma Astra s ciljem da ubije i zadnjeg potomka Pandava, a to je nerođeni kralj Parikšit. I vidjet ćemo sad kako ga je Krišna spasio. Zapravo o tome ćemo slušati više u osmom poglavlju, ali ćemo doći do te scene kada Ashvatthama pokušava ubiti kralja Parikšita. Zapravo ne, to je isto u osmom poglavlju. Uglavnom, priča ide dalje. Kada su ratnici na stranama Kaurava i Pandava pali na bojnom polju Kurukshetre i dostigli svoja zaslužena odredišta, i kada je Bhimasena svojim topuzom slomio kralježnicu Dhritarashtrinu sinu koji je pao na tlo jadikujući, Dronačarin sin Ashvatthama odrubio je glavu petorici Draupadinih sinova dok su spavali i predao ih kao nagradu svom gospodaru, budalasto misleći da će ga time zadovoljiti. Međutim, Duryodhana nije odobrio taj odvratan čin, niti je bio imalo zadovoljan. Dakle, Duryodhana je imao čak toliko karaktera da čak iako pobjeđen, poražen, ponižen, nije zapravo odobravao taj čin. I to je zanimljivo. Zapravo, Brahmana je uvijek neovisan. Čim Brahmana postane kupljen na bilo koji način, on prestaje biti Brahmana. Brahmana je termin kojim se oslovljava najinteligentnija osoba i osoba koja djeluje kao učitelj društva. Ili svećenik ili učitelj. I takva osoba ne živi kao običan, prosječan čovjek, već takva osoba posvećuje svoj život njegujući duhovno znanje. I dio njegovanja duhovnog znanja je stavljanje u poziciju potpune ovisnosti o Bogu, ne o nekom drugom. Zato što bilo koja druga ovisnost o bilo čemu u materijalnom svijetu kompromitira čistoću karaktera takve osobe. I budući da je Ashvatthama kao sin Brahmane zapravo djelovao kao sluga Dronačarje, njegov karakter je bio, nažalost, korumpiran. I s druge strane, Kshatriya zapravo čak nije djelovao niti kao Kshatriya. Kshatriya nikada ne ubija nedužne. I o tome ćemo sad slušati ko je napadač. Jako zanimljivo. Kshatriya uvijek djeluje kao zaštitnik nedužnih, ali je uvijek spreman suprotstaviti se u dvoboju drugom kšatriji. Da li je to častan dvoboj ili je to obrambeni rat ili što god već, to znači biti kšatrija. Naravno, u ovom dobu Kali te društvene kategorije su gotovo izumrle, jer smo svi manje više korumpiranih karaktera i srca. I tu i tamo se pojavi neka situacija gdje plemenite osobe u kriznim situacijama zapravo pokažu još veću plemenitost, dok zle osobe najčešće pokažu još veću zloću ili osobe korumpirana karaktera postanu još više korumpirane. Nažalost, to tako funkcionira u današnje vrijeme. Ali, dakle, Ashvatthama kao sin učitelja Dronačarije
i obrazovan i kao brahmana i kao kšatrije je prekršio kodeks i jednog i drugog reda, možemo to tako reći. I čak i Duryodhana bio zgađan s njegovim činom. Dakle, njegov čin je bio osvetoljubiv. Nije došao i časno izazvao Arjunu, Bhima Senu ili svu petoricu Pandava zajedno da ih porazi na bojnom polju, već se sakrio i po noći se ušuljao u kamp Pandava i odrubio glave dječaka. I to je zastrašujuće. Transcendentalna pripovijest o djelatnostima gospodina Šri Krišna u Šrimad Bhagavatam započinje završetkom bitke na Kurukšetri, na kojoj je gospodin sam govorio o sebi u Bhagavad Giti. Stoga su i Bhagavad Gita i Šrimad Bhagavatam transcendentalna djela o Šri Krišni. Gita je Krišna Kata, djelo o Krišni, jer ju je izgovorio gospodin, a Bhagavatam je Krišna Kata, odnosno govor o Krišni, jer govori o gospodinu. Šri Čaitanja Mahaprabhu je želio da svatko po njegovoj naredbi sazna za oba dijela o Krišni. Šri Krišna Čaitanja je sam Krišna u odori Krišnog bhakte, Krišnog sluge. Iz toga su naučavanja Šri Krišne i Šri Krišna Čaitanja Mahaprabhu istovjetni. Šri Čaitanja je želio da sve osobe rođene u Indiji ozbiljno shvate takva dijela o Krišni i potom nakon što ih potpuno spoznaju diljem svijeta svima propagiraju o njima. To će donijeti željeni mir i napredak napaćenom svijetu. Zašto je Čaitanja Mahaprabhu to želio? Zato što on sam Bog. I u Bhagavad Giti Krišna govori znanost. I u Bhagavad Gita i Bhagavatam su znanost o spoznaji Boga. Dok kao Čaitanja Krišna tu istu znanost koju je podučio Arjunu i različite svoje bhakte u Bhagavad Purani podučava vlastitim primjerom igrajući ulogu sluge Boga. Jer znanost o Bogu se temelji na spoznaji da smo, i ta izjava Čaitanja Mahaprabhu je jako važna, Jivera Svarupa Hoi Nityera Krishna Dasa, što znači Jivera, Jiva, živo biće, Svarupa, izvorna priroda, je da je uvijek vječno nitjera, nitjera dolaze riječi nitja, što znači uvijek, zauvijek, vječno, Krišna Das, sluga Krišna. Stoga u bhakti tradiciji, kada se osoba odlučuje ozbiljno posvetiti duhovnoj praksi, duhovni učitelj je inicira u proces bhakti, tako da je daje vrlo specifične upute kako prakticirati bhakti jogu i daje također i duhovno ime koje je povezano s Krišnom kao početak stvaranja novog identiteta. I to ime uvijek na kraju ima dodatak Das, što znači sluga. Tako u tim duhovnim krugovima ime koje su mi dali moji roditelji je Tomislav, a u duhovnim krugovima duhovni učitelj mi dao ime Sundarananda Das, što znači sluga. Ime Sundarananda je povezano s Krišnom. To je ime jednog velikog sveca koji je zapravo bio sljedbenik Čaitanje Mahaprabhua i u duhovnom ozračju on je dičak pastir također. I ja sam po njemu dobio ime i dodatak Das. Dakle, to ime je početak kreiranja novog identiteta. Identiteta sluge Boga. Na taj način se zapravo događa proces inicijacije. Možemo to tako reći. I Prabhupada ovdje objašnjava da je zapravo Čaitanja Mahaprabhu bio svjestan univerzalne poruke Gite i Bhagavatame, iako je on sam proširio to učenje po cijelom području Indije jer je bilo zaboravljeno. Dakle, on se pojavio 1500 godina nakon bitke na Kurukšetri i djelovao kao posvećenik bhakti joge i učitelj bhakti joge. I također je proročanski predskazao da će se Krišna nam ili Hare Krishna mantra čuti u svakom gradu i selu i da će ju njegov veliki bhakta promovirati po celom svijetu
pretpostavljamo da se to odnosi na Bhakti Vedanta Swami Prabhupada, ali vjerojatno i na one koji su nakon njega također nastavili s tom misijom. Dakle, dalje je objašnjeno, čuvši za pokolje sinova, izvezumljena Draupadi, koja je njihova majka, dakle, Draupadi je bila supruga svih petorice Pandava. Priča je opisana također u Mahabharati, u njenom prošlom životu. Nikako nije mogla dobiti partnera, jednostavno. I onda je vršila velike strogosti žrtvanja. I kada je trebalo izreći sankalpu, namjeru tog žrtvanja, onda je 5 puta je izrekla: želim muža, želim muža, želim muža, želim muža, želim muža. I u ovoj inkarnaciji ona je rođena mistične žrtvene vatre i njen otac, kralj Drupada, je postavio neshvatljiv zadatak za, jer je bila toliko prekrasna i toliko kvalificirana djevojka, princeza, da je njen otac postavio nevjerojatan zadatak za potencijalnog muža. I jedino je među svim moćnim ratnicima tog doba, jedino je Arjuna ostvario taj zadatak. Naime, bila je postavljena drvena riba koja se vrtila u krug. Zapravo ne, riba na visokom drvenom, kako bih to rekao, stupu. A niže ispod ribe se vrtio kotač. I onaj ratnik koji pogodi u oko te drvene ribe, gledajući u odraz vode u bačvi, samo on je mogao dobiti ruku princeze Draupadi. I svi moćni ratnici su se pojavili na to mjesto. I pojavio se Arjuna, prerušen u mladog brahmanu. Iako je to zadatak samo za kšatrije, ali brahmane su kao superiornija kasta u tom smislu, pa je Arjuna dobio priliku i on je jedini. Neki čak nisu mogli niti napeti strunu luka, koliko je luk bio moćan. Jer trebalo je zategnuti strunu i onda neki čak ni to nisu uspjeli. Neki koji bi uspjeli eventualno, ali bi promašili, međutim Arjuna je ostvario taj zadatak i dobio ruku prekrasne mlade Draupadi na sveopće oduševljenje i na Draupadino oduševljenje. I kada je došao s Draupadi svojoj majci, kraljici Kunti, je rekao: majko, vidi što sam osvojio. Majka mu je rekla: što god da si osvojio, moraš podijeliti s braćom. A s druge strane, kraljica Kunti je imala blagoslov od mudraca Višamitra, čini mi se, ili Vasišta, ili nekog od velikih mudraca, da sve što kaže je uvijek istina. I sad je to bilo jako zbunjujuće. I onda se pojavio Vyasadeva, autor Veda, i ispričao, koji je imao mistične moći, Trikala Gya, mogao vidjeti prošlo, sadašnjost i budućnost, i ispričao je priču o Draupadinom prošlom životu i kako je zapravo, vršeći veliko žrtvovanje, 5 puta izgovorila želi muža i stoga je dobila 5 muževa. I sa svakim od njih je imala sina. I ti dječaci su petorica sinova Pandava i Draupadi, koje je Ashvatthama brutalno ubio. Dakle, čuvši za pokolje svojih sinova, izbezumljena Draupadi, majka petero djece Pandava, briznu u strašan plać, pokušavajući je smiriti u času velikog gubitka. Arjuna joj reče: o plemenita gospo, kada ti predam glavu toga brahmane, nakon što je drugim strelama svoga luka Gandive, obrisat ću tvoje suze i umiriti te. Tada se, nakon spaljivanja tijela svojih sinova, možeš okupati stojeći na njegovoj glavi, u rijeci. I sad Prabhupada piše u komentaru: neprijatelj koji zapali kuću, podmetne otrov, iznenada napade smrtonosnim oružjem, opljačka imovinu, protuzakonito prisvoji zemlju ili zavede tuđu ženu, naziva se napadačem. Takav napadač, bio on i brahmana ili sin brahmane, mora biti kažnjen u svim okolnostima. Kada je Arjuna obećao da će odrubiti glavu napadaču zvanom Ashvatthama, dobro je znao da se radi o sinu brahmane, no budući da je navodni brahmana postupio kao krvolok, prihvaćen je kao takav.
Stoga se ubijanje sina Brahmane koji se ponio kao zločinac nije spominjalo kao grijeh. Dakle, ne samo da je sin Brahmane, već je sin Arjunovog učitelja. Dakle, Dronačarija, Ashvatthamin otac, je smatrao Arjunu kao vlastitim sinom. Dakle, u izvjesnom smislu njih dvojica su braća. U izvjesnom smislu. U duhovnom smislu su, to se zove Guru Bai, braća po Bogu, možemo tako reći. Međutim, Arjuna ga ovdje oslovljava sa Brahma Bandhu, ne sa Brahmana. Zato što Brahmana nikad ne bi djelovao na ovakav zao i pokvaren način. To je jako važno. Isto kao Prabhupada ovdje navodi tko je neprijatelj. Dakle, svaka osoba koja djeluje kao koja zapali drugom kuću, podmetne otrov, iznenada napad, dakle iznenada bez najave, mučki, smrtonosnim oružjem, opljačka imovinu, protuzakonito pre svoju zemlju ili zavede tuđu ženu, naziva se napadačem. I čak iako je rođen u obitelji Brahmana, on zapravo, ta pozicija ga ne abolira. Zapravo čak što više, još je odgovornije, jer ima znanje, a znanje u ovom slučaju uključuje i znanje o disciplini samovladanosti, uma, osjetila, jega. Međutim, Ashvatthama, nažalost, s obzirom da je dio korumpirana karaktera, nije zadovoljavao standardu brahmanske kulture, možemo to tako reći, i zapravo je postao zločinac. Iz toga, Arjuna, često govorimo o tome da čak smo, evo, i sinoć smo malo pričali, Igor i ja, o toj temi, da u suzbijanju boli koju neko nanese nekom drugom, uz ispriku mora biti i odgovarajuća vrsta prejašćite ili iskupljenja, možemo to tako reći. Nekad kada je kriminalno djelo i kada je osoba toliko jako oštećena, ta prejašita je u formi kazne. Kazna zatvora, kazna različite vrste kazne. U konačnici Krišna kaže, među sredstvima za sprečavanje bezakonja ja sam kazna. Ta kazna je zapravo čin iskupljenja kojim se umanjuje bol osobi koja je zapravo žrtva nečijeg zločina, možemo to tako reći. I ovaj zločin koji je učinio Ashvatthama zaslužuje ovakvu reakciju, posebno kada se radi o djeci kšatrije, ratnika, kralja koji je neustrašiv, hrabar i tako dalje, i koji kad vidi ovako kukavičko, mučko djelo nekog ko bi trebao djelovati kao kšatra i brahmana, onda to zaslužuje stvarno brutalnu kaznu. Međutim, vidjet ćemo na kraju ovog poglavlja, Arjuna zapravo neće odrubiti glavu Ashvatthami. Bit će testiran i to je jako zanimljivo. Svi ostali će navijati da ga ubije. Međutim, na kraju će Gandhari, na kraju će Draupadi zapravo prizvati majčinske osjećaje. I s obzirom da je Ashvatthama jedini sin njegove majke, a budući da je Draupada izgubila vlastitu djecu, ona zna što znači ostati bez djeteta. Koja to bol za majku. Iz toga je pokazala majčinsku samilost i tražila Arjunu da ne ubije Ashvatthamu. Međutim, s druge strane, Ashvatthamin čin zaslužuje smrtnu kaznu. Oprost nije rješenje. Draupadin oprost nije rješenje. Krišna i ostala braća Arjunina su inzistirali na tom da Ashvatthama bude brutalno kažnjen. I opisano je da je zapravo Krišna testirao inteligenciju svog učenika. Na kraju je Arjuna odrezao, kšatrije se obično imali dugu kosu. Znamo priču o Samsonu koji je imao ratničku moć u svojoj kosi. Dakle, kšatrije su imali kosu koju su obično svezali u punđu na vrhu glave. I Arjuna je odrezao
taj čvor kose, tu punđu, Ashvata mi je odrezao moje brkove i na taj način ga je osramotio i poslao ga u svijet. Za kšatriju biti osramoćen je gore od smrti. Ovo je Krišna još nešto nalijepio. Da. I još je dobio prokletstvo da sljedećih par tisuća godina hoda bez prijatelja, bez utočišta, smrznut, gladan i bolestan. I kroz tu katarzu će Ashvatama, koji negdje luta svijetom još uvijek, postati pročišćen i postat će novi Vyasadev. Tako nekako ide priča. Ali uglavnom vidjet ćemo sad kako ide taj opis. Arjuna, koga kao prijatelj i vozač vodi nepogrešivi gospodin, tim je riječima zadovoljio ili umirio za početak dragu ženu. Potom se, navukavši oklop i naoružavši se strašnim oružjem, popeo na kola i krenuo u potragu za Ashvatamom, sina svoga učitelja. Vidjevši u daljini Arjunu kako mu se približava velikom brzinom Ashvatama, ubojica kraljevića, mladih prinčeva, potjerao je svoja kola obuzat strahom samo da bi spasio goli život, kao što je Brahma pobjegao u strah od Šive. Prabhupada se referira na priču iz Purana, o kojoj neću sad pričati. Međutim, ovdje još jedan primjer Ashvatamine kšatrijske nekarakternosti. Kšatrija nikad ne bježi od strahu za goli život, već je hrabar. I upravo ta njegova hrabrost i neustrašivost ga čini kvalificiranim za rajski život. Dakle, kšatrija koji hrabro pogine na bojnom polju, hrabro, ne kukavički, ne ubijajući civile, zlostavljajući nezaštićenu ženu, djecu, starce i tako dalje, nego koji se muški suprotstavi drugom kšatri i pogine na bojnom polju, dostiže rajske predjele. To je opis Veda. Ne samo da se bojao da je bio kukavica, već je čak učinio još užasne stvari. Kada je sin Brahmana Ashvatama vidio da su mu konji umorni, pomislio je da se može zaštititi samo uporabom krajnjeg oružja, brahmastre, Prabhupada piše u zagradi, nuklearno oružje. Nuklearno oružje, zvano brahmastra, primjenjuje se samo u krajnjoj nuždi, kada nema drugog izbora. Ovdje je značajna riječ dvijatmađa, jer Ashvatama, iako sin Dronačarije, nije bio kvalificirani brahmana. Najinteligentniji se ljudi nazivaju brahmanama i to nije nasljedna titula. Dakle, nije nasljedna titula, već je nešto što osoba njeguje njegujući svoj karakter. Ashvatamu su i ranije nazivali Brahma Banduom, prijateljem brahmana. Biti prijatelj brahmana ne znači da osoba jest kvalificirani brahmana. Tek kada razvije potrebne odlike, prijatelj ili sin brahmane može se nazvati brahmanom. Budući da je Ashvatama djelovao nezrlo, ovdje je namjerno nazvan sinom brahmane. I teško je to sad shvatiti u kontekstu. Dakle, brahmana nikad ne govori laž. Brahmana nikada ne pogazi svoju riječ. Što još? Brahmana živi vrlo jednostavan život. Ne nagomilava materijalna obilja. Brahmana je uvijek u poziciji ovisnosti isključivo božanskoj milosti. Nikad se ne stavlja u poziciju ovisnosti u bilo kom drugom. Također, kšatrija, odlike kšatrije su također uzvišene. I to je dio obrazovnog sustava tog vremena i dio kulture, možemo to tako reći. Dakle, netko ko ne može držati svoju riječ, netko ko ne može držati svoje zavjete, netko tko se hvališe, a poslije to ne napravi, takva osoba nikako nije brahmana. I nikako ne može biti kšatrija. Stoga su zapravo velika očekivanja društvenih norm. Društvene norme su postavljene da su ogromna očekivanja od te dvije kategorije, društvene kategorije. Jer su te dvije društvene kategorije lideri društva. Brahmane kao osobe koje daju smjernice u kom pravcu društvo treba ići, a to je da se društvo razvija na principima duhovnog razumijevanja sebe, svijeta, života i svog odnosa s Bogom, a kšatrije su izvršni organ koji osigurava da je cjelokupno društvo
funkcionira u skladu sa tim sustavom vrijednosti. I kšatrije su zapravo upravljači koji vode računa da svi žive u miru i harmoniji, razvijajući svoju duhovnu svjesnost. Što znači da je ogroman, ogroman zadatak na njima i ogromna odgovornost. U današnje vrijeme bi to također trebalo biti i kada netko demonstrira samo malo brahmanskih ili kšatrijskih odlika, svi prepoznaju takvu osobu kao uzvišenu osobu. Čak i najprosječniji ljudi. Možda će prosječan čovjek čak i tražiti greške u takvoj osobi zbog zavisti, ali će se u isto vrijeme i diviti takvoj osobi. Zbog nečistoće karaktera i srca će tražiti greške, ali će se diviti također takvoj osobi. Jer je to zadivljujuće. Kada netko djeluje na tako visokoj razini čistoće srca i karaktera, takva osoba prirodno potiče divljenje u drugima. Zato što su to božanske odlike, možemo to tako reći. I kada bilo koji čovjek njeguje božanske odlike, uskoro ćemo doći do toga u serijalu Bhagavad Gita srijedom, trenutno smo na 13. poglavlju i uskoro nam dolazi 16. poglavlje demonska i božanska priroda u kojoj su pisane božanske odlike. Neke sam naveo sada. Dakle, kada osoba djeluje nesebično, kada je istinoljubiva, časna i tako dalje, to su božanske odlike i one prirodno potiču divljenje drugih. Ali kšatrija i brahmana opet ne djeluje na taj način izvenski da bi na neki način poticao divljenje drugih prema sebi, već djeluje zato što je to ispravno, zato što je to dharma kšatrije ili brahmane. Dakle, to je prirodna dužnost tih društvenih kategorija, možemo to tako reći. I ovdje je opisano ponovo da je Ashvatthama koristio ovo oružje zbog sebičnog cilja, da zaštiti sebe, svoje tijelo. Dakle, ovo je krajnje oružje koje se koristi u krajnjoj nuždi, kad nema drugog načina da se zaštite oni koji su nedužni. Međutim, Ashvatthama ga je iskoristio da zaštiti sebe, jer je kukavica. Budući da mu je život bio opasnosti, dodirnuo je vodu da se posveti i sredotočio se na izgovaranje himni za aktiviranje nuklearnog oružja, iako nije znao kako opozvati takvo oružje. Dakle, kšatrija koristi različite vrste oružja u to vrijeme. I jedno od njih je i Brahmastra, ali on i zna također umjetnost kako poništiti to oružje i kako ga opozvati. Dok Ashvatthama to nije znao. Dakle, on je djelovao u čistom očaju, strahu i panici, koja se nikad ne događa, ne smije dogoditi u životu kšatrije, naravno niti brahmane. Suptilni su oblici materijalnog djelovanja istančaniji od grubih vrsta manipulacije materijom. Oni se temelje na pročišćenju zvuka. Ovdje se istom metodom pjevanja himni aktivira nuklearno oružje. Dakle, to je mistična vojna tajna. Dhanurveda je dio vedskog znanja koji se bavi ratničkim vještinama i ratovanjem. I pravi ratnici poznaju te suptilne umjetnosti korištenja različitih vrsta oružja. Kšatrija ispuca jednu strelu, izgovori mantru i ta strela se ekspandira u kiše strela, recimo. I kšatrija može ispucati, Robin Hood mora nišaniti grubim osjetilom vida, ali Arjuna, on izgovori mantru i mantra je i ta strela je navođena. I ona pronalazi svoj cilj, čak i ako je cilj skriven negdje, zaobilaziš i dođe do svog cilja. Ili prođe kroz grubu materiju i tako dalje, jer je opunomoćena zvučnom vibracijom mantre koja je izuzetno moćna. Sad ide opis kako je djelovala Brahmastra. Potom je sa svih strana obasjalo zasljepljujuće svjetlo. Bilo je tako jarko da se Arjuna uplašio za vlastiti život te se obratio Šri Krišni. Arjuna reče: "O moj gospodine Krišna, ti si svemoguća božanska osoba. Nema kraja tvojim različitim energijama. Stoga samo ti možeš uliti neustrašivost u srce svojih bhakta. Onaj tko gori u plamenu materijalnog bijeda,
Samo u tebi može naći put oslobođenja. Ti si izvorna božanska osoba koja se ekspandira diljem svijeta i koja je, koja je transcendentalna prema materijalnoj energiji. Odbacio si učinke materijalne energije svojom duhovnom moći. Vječnost si blažen i uvijek pun transcendentalnog znanja. Unatoč tomu, premda si izvan domaša materijalne energije, slijediš četiri načela oslobođenja obilježena religijom radi krajnjeg dobra uvjetovanih duša. Pojavljuješ se u svojim inkarnacijama kako bi uklonio breme svijeta i pomogao svojim prijateljima, posebno svojim potpuno posvećenim baktama za okupljenim meditacijom na tebe. O Bože nad bogovima, zašto se posvuda širi ova pogibeljna svjetlost? Ne svačam odakle dolazi. Ovo je jako zanimljivo. Dakle, Arjuna i Krišna su rođaci i bliski prijatelji. Međutim, uoči bitke na Kurukšetri, Arjuna je postao učenik. I slušavši Bhagavad Gitu, postao je ponovo potpuno duhovno probuđen. A ta duhovna probuđenost podrazumijeva i shvaćanje Krišne kao svevišnje božanske osobe. I stoga mu se ovdje obraća na taj način. I to je zapravo ta kvaliteta bhakte. On uvijek posebno u teškim okolnostima uzima utočište u Bogu. Dakle, Arjuna nije uzeo utočište u strahu, niti je uzeo utočište u svojoj hrabrosti i moći, već je najprije uzeo utočište u Bogu. I na taj način opisano je, Krišna opisuje u 7. poglavlju Bhagavad Gita, da je njegovu božansku moć, Daivi Shakti, Maja Daivi Shakti nemoguće nadići, ali osoba koja ponizno uzme utočište u njemu s lakoćom nadilazi moć materijalne energije. I nakon što je uputio ove prekrasne molitve Krišni, Krišna ga podučava. Svevišnja božanska osoba reče, znaj da je to dijelo Dronina sina, odaslao je Brahmastru himnu nuklearne moći i sjaja, ali ne zna kako da je povuče. Učinio je to iz nemoći, bojeći se neminovne smrti. Brahmastra je sličan suvremenom nuklearnom oružju, piše Prabhupad, koje koristi atomsku energiju. Brahmastra se, kao i atomska energija, temelji isključivo na potpunom sagorijevanju. Stvara nepodnošljivu toplinu sličnu atomskom oružju, no razlika je u tome što je atomska bomba gruba vrsta nuklearnog oružja, dok je Brahmastra suptilno oružje proizvedeno izgovaranjem himni. To je drugačija znanost koja se u minulim vremenima njegovala u zemlji Bharatavarši. Suptilno umijeće izgovaranje himni također je materijalno, ali ga suvremeni materijalistički znanstvenici tek trebaju otkriti. Suptilna materijalna znanost nije duhovna, ali ima izravnu vezu s duhovnom metodom, koja je još suptilnija. Onaj tko bi izgovarao himne, znao je kako da primijeni oružje i kako da ga opozove. To je bilo savršeno znanje. Međutim, Dronačarin sin nije znao pravilno koristiti to znanje, te nije znao kako povući oružje. Upotrijebio ga iz straha od neminovne smrti i zato je njegov postupak bio ne samo nepravilan, već i bezbožan. Kao sin Brahmane nije smio tako pogrešno djelovati. Zbog takvog grubog zanemarivanja dužnosti trebao ga je kazniti sam gospodin. O Arjuna, samo druga Brahmastra može suzbiti ovo oružje, budući da se stručnjak za vojnu znanost uguši njegov sjaj snagom vlastita oružja. Suta Gosvami reče, čuvši riječi božanske osobe, Arjuna je dodirnuo vodu za pročišćenje i obišavši Šri Krišnu, obišavši oko njega iz poštovanja kao učenik prema učitelju, odaslao je svoju Brahmastru kako bi suzbio drugu. Kada su se zrake dvije Brahmastre spojile, veliki vatreni krug, poput sunčeva koluta, prekrio je cijelo nebo i međuplanetarni prostor. Cjelokupno stanovništvo triju svjetova bilo je pogođeno združenom toplinom oružja. Svatko se sjetio Sambartaka vatre koja nastaje u vrijeme uništenja. Sambartaka. Sambartaka. Da. Postoji onaj oblak uništenja koji ispaljuje ogromove koji su zasljepljujući i uništava cjelokupnu kreaciju. Tri svijeta spomenuti u ovom tekstu znači viši, niži i srednji planetarni sustav i svemira.
Iako je brahmastra bila upotrebljena na zemlji, toplina nastala dodirom dvaju oružja, prožila je cijeli svemir, a svi stanovnici na svim različitim planetama počeli su osjećati vrućinu i uspoređivati je s toplinom vatre Samvartake. Prema tome, niti jedan planet nije bez života kao što to misle materialistički znanstvenici. Vidjevši uznemirenje stanovništva i neizbježno uništenje planeta, Arjuna je poželjivši Krišne odmah opozvao obje brahmastre. Arjuna, čije su oči plamtjele od srdžbe kao užarene kugle bakra, vješto je uhvatio Gautamina sina i vezao ga konopcima kao životinju. Dakle, Arjuna, za razliku od Ashvatame, je znao vještinu opoziva i stoga je najprije zaustavio brahmastru svojom brahmastrom i onda izgovorio ponovno mantre kojima je potpuno ugasio to oružje, odnosno opozvao ga. I vrlo lako onda savladao uplašenog Ashvatamu. Svezavši Ashvatamu, Arjuna ga želio odvesti u vojni logor. Gledajući ga svojim lotosolikim očima, Šri Krišna, svevišnja božanska osoba, ispunjen srdžbom, obratio se Arjuni. Dakle, čak i Krišna bio pun srdžbe. A zašto? Zato što Krišna nikako nije odobravao Ashvatamin postupak. Ponekad možemo reći da ne smijemo uzimati strane, ne smijemo suditi, ne smijemo ovo, ne smijemo ono. Ali moramo razviti sustav vrijednosti koji se temelji na duhovnom znanju kako bismo mogli reći ovo je ispravno, ovo je neispravno. Vrlo jednostavno. Nešto je ispravno, ne može biti sve ispravno. U svijetu dualnosti ne može biti sve ispravno. U konačnici sve se odvija pod vrhovnom voljom božanske osobe. Ali niti su božanski zakoni, niti ljudski zakoni kreirani na tom principu da je sve ispravno, da je sve u redu. Već postoji kriterij dobrog i lošeg i postoji točno sustav vrijednosti prema kojem se definira što je dobro, a što je loše. Naravno, svaka osoba za sebe mora naći utjehu ili može jedino naći utjehu u razumijevanju da se zapravo ništa ne događa bez volje vrhovne osobe i da je u konačnici sve namijenjeno tome da postanemo sluga nesebične ljubavi i da naučimo kako uzeti utočište u Bogu u svim situacijama. Ali u određenim životnim situacijama koje se događaju oko nas, mi, nažalost, u svijetu dualnosti moramo prosuđivati ovo je dobro, ovo je loše. U konačnici Čajtanja kaže dobro i loše je mano dharma, religija uma, ali iz perspektive dharme, odnosno propisanih dužnosti za čovječanstvo, definira se što je dobro, što je loše. I s obzirom da Krišna također, iako božanska osoba, u ovoj ulozi djeluje kao kšatrija, on pokazuje prezir i ljutnju prema Ashvataminom postupku. I inzistira na tome da Ashvatama mora biti kažnjen. To je vezano za ono što smo pričali na početku. Dakle, nije dovoljno samo zaključiti da on je pogriješio i tako dalje, već kazna služi kao medij kroz koji oštećena osoba doživljava mir također. A i osoba koja čini zločin na taj način biva pročišćena od karmičkih posljedica svog zločina kroz medij kazne. Ovdje je opisano da su i Arjuna i Šri Krišna bili ljuti, no Arjunine su oči bile crvene poput užarenog bakra, dok su Krišna oči bile lotosolike. U isto vrijeme i ljubav. Dakle, kao otac koji u nekim situacijama mora postaviti granice svom djetetu, ali to čini iz ljubavi, ne iz mržnje. To znači da Arjunina srdžba i gospodina srdžba nisu na istoj razini. Gospodin je transcendencija i stoga je apsolutan na bilo kojoj razini. Njegov gnjev nije poput gnjeva uvjetovanog živog bića, izložena utjecaju guna materijalne prirode. Budući da je apsolutan, i njegov bijes i njegovo zadovoljstvo su istovjetni i imaju isti ishod na nas.
ishod je zapravo naše sveopće dobro. Njegova se ljutnja ne očituje kroz tri guna materne prirode. Ona je tek znak sklonosti njegova uma interesima njegovog bhakte, jer je to njegova transcendentalna priroda. Stoga čak i ako je ljut, predmet ljutnje biva blagoslovljen, ili objekt ljutnje. Gospodin je nepojmljiv u svim okolnostima. Dakle, Prabhupada ovdje objašnjava vrlo važnu poantu o kojoj često govorimo, da Boga ne možemo shvatiti antropomorfistički na temelju vlastitih iskustava. Jer je uvijek transcendentalan i uvijek djeluje na transcendentalnoj razini. I stoga je ovdje opisano Arjun bijes uvjeta onog živog bića u izvjesnom smislu, pogođenog boli ljutnjom zbog zlodjela koje Aša tamo napravio. Međutim, Krišnin bijes je podrška Arjuni i uzrokovanje ljubavlju prema Arjuni, koja je u ovom slučaju u pravu, i njegov bijes blagoslivlja Ashvatamu. Arjuni bijes ga kažnjava, Krišnin ga u kazni blagoslivlja. Što znači da objekt i Krišnine radosti, ili Božje radosti i Božjeg bijesa uvijek blagoslovljen, možemo tako reći. Gospodin Šri Krišna reče, ponekad se može dogoditi, jako važna analogija, kako to razumjeti u realnom životu, ponekad se može dogoditi da želimo zapravo njegovati najbolje od sebe, ali zbog dodira s materijalnom energijom, nerijetko se događa da nas ponese i euforija, ili ego, ili taština. I onda doživimo iskustvo da napravimo glupu pogrešku i da se izblamiramo čak u nekom forumu. Nekad je to manji forum, forum prijatelja dobronamjernika, nekad je forum cijeli svijet, kako god. To je zapravo milost Boga. Da prepoznamo kako u jednom trenutku mi koji mislimo da sad kontroliram sve pod mojom kontrolom, kako u jednom trenutku naša svjesnost može vrlo lako biti pomračena, da djelujemo kao najveća budala zapravo. I te lekcije su jako poučne. I čak i kad nam se dogodi takvo iskustvo koje je možda javno sramoćenje, u konačnici može biti za naše dobro. I to je manifestacija Krišne milosti, možemo to tako razumjeti na taj način. Gospodin Šri Krišna reče, o Arjuna, ne bi trebao iskazati milost oslobađajući ovog rođaka Brahmane, jer je ubio nedužne dječake dok su spavali. Osoba koja poznaje načelo religije ne ubija neprijatelja koji ne pruža otpor, koji je pijan, lud, uplašen, koji spava ili je ostao bez bojnih kola, niti ubije dječaka, ženu, budalasto stvorenje ili onoga komu se predao. Dakle, s jedne strane, Krišna ukazuje Arjuni da mora kazniti Ashvatamu, da ga ne smije pustiti, međutim, ovdje drugdje mu govori osoba koja je uplašena, koja je ono nemoćna da se brani, takvu osobu ne smiješ ubiti. Znači, imamo dvije potpuno kontradiktorne situacije. S jedne strane, Krišna inzistira, i osim toga Arjuna je dao zavjet Draupadi da će odrubiti glavu Ashvatami. Znači, njegove riječi nisu samo ono, bez veze. Njegova riječ znači da se to mora dogoditi. I Krišna ga potiče, moraš ga kazniti, a s druge strane ne smiješ ga kazniti. Jer prvo, dakle, osoba koja pozna načelo religije ne ubija neprijatelja koji ne pruža otpor. Dakle, to je kukavički, to je zločin. Ako neko ne pruža otpor, ako maši bijelom zastavom, predao se, ne možeš ga ubiti. Ako si ga zarobio, ne možeš ga zlostavljati i ubijati. Ako nije u poziciji da se brani, to postaje zločin. Čak i različita međunarodna ratna prava to prepoznaju kao zločine. Dakle, to nije herojski čin. Osvetoljubivo ponašanje nije herojski čin. To je zločin. Dakle, osoba koja ne pruža otpor, koja pijana, luda, uplašena, dakle, ako neko uplašen, koja spava ili je ostala bez bojnih kola, niti ubija dječaka, ženu, čak niti budala se stvorenje ili ono komu se predao. Dakle, to su osobe koje ne smiju biti kažnjavane. Dakle, Vede govore o tome. Krišna osobno govori Arjuni, moraš ga ubiti, ali ga ne smiješ ubiti.
I to je dilema koja je postavljena pred Arđunu. Okrutna i bijedna osoba koja održava svoje postojanje po cijenu tuđeg života zaslužuje biti ubijena za vlastito dobro. Inače će se vlastitim djelima degradirati. Što znači da će takva osoba koja živi od činjenja nasilja drugima, će degradirati sebe i bit će štetna za druge. Iz toga takva osoba treba biti sankcionirana. Život za život pravedna je kazna za osobu koja je okrutna i besramno živi po cijenu tuđeg života. Političko je čudoređe kazniti takvu okrutnu osobu smrtnom kaznom kako bi bila spašena od odlaska u pakao. Za ubojice je dobro ako ga država ili kralj osudi na smrt, jer u sljedećem životu neće morati ispaštati za čin ubojstva. Da, može biti jako kontradiktorno ako ne razumijemo. Zato je ovo duhovna znanost koja zahtijeva pravno razumijevanje. Takva je smrtna osuda najblaža moguća kazna za ubojicu. U smrti šastrama je rečeno da osobe koje kazni kralj po načelu život za život bivaju pročišćene od svih svojih grijeha u tolikoj mjeri da se mogu uzdići na rajske planete. Ali, nažalost, mi nemamo to znanje i zbog toga ne možemo primijeniti to načelo. Dakle, svijet nema znanje o ovom. Da kada kralj ili predstavnik vlasti kazni nekog po načelu život za život, nekog koji je ubio nekog s namjerom, zbog tog što tog živi i tako dalje, takva osoba treba biti ubijena. Nehotični čin ubojstva, naravno, podliježe drugačijim sankcijama. Ali ovdje je rečeno da takva osoba koja ubije kralj, koja druge mučke ubija za život i kralje ubije, ona može dostići čak rođenje na rajskim planetima. To je jako zanimljiv fenomen. U današnje vrijeme, kada ne postoji sustav obrazovanja, duhovnog obrazovanja, nažalost ne možemo primijeniti to načelo. I u nekim zemljama se još uvijek primjenjuje načelo smrtne kazne, u mnogim zemljama svijeta se ne primjenjuje. Ne primjenjuje se iz mnogih razloga, zato što sustav vlasti, sudstva i tako dalje često biva korumpiran i ne istražuje do najsitnijih detalja nekog. I nerijetko se događa da ljudi koji su nedužni budu optuženi za smrtnu kaznu i ubijeni. To je, ili zatvoreni, doživotni zatvor i tako dalje. Baš sam nedavno gledao YouTube filmić o čovjeku koji je proveo 30 godina ili čak više nedužan u zatvoru i onda se pojavio na X Factor američkom i pjevao prekrasnu pjesmu. I novim metodama je utvrđeno da on nije kriv za to, ali samo zato što je bio tamnoputi Amerikanac, dakle Afroamerikanac, nekoga je ono, jer neko je morao biti kriv za zločin i onda su njega zatvorili za nešto što nije kriv. I kasnije je utvrđeno da on nije kriv. Postoje niz takvih primjera. Postoje film sa Julianom Roberts, čiji brat je isto tako lažnim svjedočenjem osuđen za ubojstvo. I ona je kao samohrana majka upisala pravni fakultet, postala pravnica i postala njegova odvjetnica i na kraju nakon 20 godina zatvora ga izvukla iz zatvora dokazavši da on je ubojica. Nevjerojatno kakve stvari se događaju. Dakle, kad nemamo sustav, cjelokupni sustav obrazovanja temeljen na duhovnosti, onda je jako teško primijeniti ovakve zakone. Ali ovdje je objašnjena logika takvog zakona. Osim toga, osobno sam čuo kako si obećao brat Draupadi da ćeš joj donijeti glavu ubojice njezinih sinova. Ovo je čovjek razbojnik i ubojica članove tvoje obitelji. I ne samo to, nego čak nije zadovoljio ni svojeg gospodara. On je samo otpadak svoje obitelji, odmah ga ubi. Sve to Goswami reče. Premda ga je Krišna, provjeravajući njegovu religioznost, ohrabrio da ubije Dronačarina sina, Arjuna to nije želio učiniti, iako je Ashvatama bio gnjusni ubojica članove njegove obitelji. Dakle, Krišna je dao dva argumenta. Znači, ubici između unutarnjeg glasa i načela, trebamo sve načela. Pa, da.
Stigavši u logor zajedno s drugim prijateljima i vozačem kola, stigavši u logor zajedno s dragim prijateljem i vozačem kola Šri Krišnom, Arjuna je ubojicu povjerio svojoj dragoj ženi koja je jadikovala za ubijenim sinovima. Šri Suta Goswami reče, Draupad je tada ugledala Ashvatamu uvezana konopcima poput životinje i nema zbog svog sramnog dijela. Zbog svoje ženske prirode te urođene dobrote i dobrog odgoja iskazala mu je dolično poštovanje kao bramani, iako je ubio njene sinove. Nije mogla podnijeti da Ashvatama bude svezan konopcima, te je kao odana žena rekla, oslobodi ga jer je bramana naš duhovni učitelj. Dronačarjenom milošću naučio si vojnu vještinu gađanja lukom i povjeljivo umijeće vladanja oružjem. Slavni Dronačarja svakako živi u liku svog sina. Njegova se žena Kripi nije podvrgla Satiju jer je imala sina. Sati je čin samoubojstva u to vrijeme kada bi žena izgubila muža, bol odvojenosti je veća od boli smrti. I stoga bi žene posebnog kšatrija, ratnika, nerijetko same sebi oduzele život, odnosno ušle bi u vatru koja bi spaljivala tijelo njihovih muževa. Ali budući da imala živog sina, Kripi to nije učinila, supruga Dronačarje. I Draupadi ukazuje na to. Tako jako zanimljive suptilne stvari su opisane ovdje. O najsretniji koji poznaješ načela religije, ne dolikuje ti da naneseš bol članovima slavne obitelji koji su uvijek štovani i vrijedni obožavanja. Dakle, još jedan argument zašto ga ipak ne smiješ ubiti. Gospodaru moj, nemoj da Dronačarjina žena plače poput mene. Kada već ja tugujem zbog smrti svojih sinova, nije potrebno da je ona plače bez prestanka. Ako kraljevski vladarski stalež, vođen svojim neobuzdanim osjetilima, uvrijedi i razjari stalež bramana, vatra te srdžbe spaljuje čitavu kraljevsku ložu i svima nanosi duboku bol. Dakle, ovdje Draupadi ukazuje na taj aspekt da su bramane uvijek vrijedni poštovanja, čak i ako čine ružne stvari. Sada ga s vami reče, o bramane, kralj Yudhishthira je potpuno podržao izjave kraljice koje su bile u skladu s načelima religije, opravdane, slavne, puno milosti, nepristrane i bez licemjerja. Nakula i Sahadev, kraljeva mlađa braća, kao i Satyaki, Arjuna, božanska osoba Šri Krišna, Devakin sin, žene i svi ostali jednodušno su se složili s kraljem. Međutim, Bima se nije složio s njima i predložio je da ubiju zločinca koji je u bijesu bez ikakve potrebe ubio usnulu djecu. Premda to nije bilo u njegovu interesu, niti u interesu njegova gospodara. Čuvši riječi Bime, Draupadi i ostalih, Chaturbhuja, božanska osoba, pogledao u lice svog dragog prijatelja Arjune i obratio mu se s osmijehom. Božanska osoba, Šri Krišna, reče, prijatelj bramane ne smije se ubiti, ali ako napadač mora biti ubijen, to nalažu sveti spisi, i ti trebaš postupiti u skladu s njima. Moraš ispuniti obećanje koje si dao svojoj ženi i zadovoljiti Bima Senu i mene. Dakle, Arjuna se stavio na stranu Bima Sene, koji isto smatra da Ashvatama treba biti ubijen. Ali u isto vrijeme mu kaže da ne smije biti ubijen u prvoj rečenici. Tada je Arjuna, shvativši gospodinovu namjeru, po njegovim dvosmislenim naredbama, mačem odsjekao kosu i dragulj sa Ashvatamine glave. Ashvatama je već izgubio tjelesni sjaj zbog ubojstva djece, a sada je, izgubivši dragulj iz glave, izgubio još više snage. Potom su ga odvezali i protirali iz logora. Rezanje kose, oduzimanje bogatstva i protirivanje iz mjesta stanovanja propisne su kazne za rođaka bramane. Ne postoji nalog za ubijanje tijela. Potom su Panduovi sinovi i Draupadi, obuzeti žalošću, obavili odgovarajuće obrede za mrtva tijela svojih sinova. Tako se završavaju Bhaktivedantina tumačenja sedmog poglavlja prvog pjevanja Šrimad Bhagavatama pod naslovom Kažnjavanje Dronina sina. Ovo je onako jako dramatična priča koja opisuje
kako je zapravo Arjuna u realnom životu kao netko ko obavlja vrlo teške zahtjevne zadatke kao kralj, kao ratnik, kao vođa, zapravo primjenjivao načela duhovnog znanja. Jako zanimljiv primjer. I vidjet ćemo malo kasnije da, nažalost, Ashvatthama nije naučio u potpunosti svoju lekciju, već je pokušao na kraju ubiti i kralja Parikšita. Ali o tome ćemo slušati sljedeći put. Ovo je jako dramatičan dio Mahabharate, koji je također upisan djelomično i u Šrimad Bhagavatamu. I opisan je zbog toga, kao što smo rekli, jer tu počinje priča o kralju Parikšitu, koji je glavni slušatelj Bhagavad Purane. I zato što je zapravo priča o Krišni i njegovim baktama. Ako ima neko pitanje ili komentar, na koji način bi u današnje vrijeme mogao biti kažnjen neprijatelj po vedskim principima i kako su ove informacije relevantne u ova vremena kada autoriteti, političari i vođe ne slijede nikakve principe? Da, Prabhupadina ideja je bila da na neki način lideri društva najprije budu obrazovani o duhovnom znanju, ali s obzirom da je to nemoguće učiniti osim ako osoba sama ne pokaže interes, mi se zapravo možemo na neki način fokusirati na to da mi postanemo obrazovani duhovno. Tko god je dobio tu sretnu priliku da dobije duhovno znanje, šteta je ne iskoristiti tu priliku, tko god je dobio sretnu priliku doći u susret s duhovnim znanjem, stvarno je šteta da ne iskoristi tu priliku da u konačnici sebe obrazuje. Ranije sam već govorio, što više ljudi primijeni načela duhovnog znanja u svom vlastitom životu, stvara se ekspandirajuća količina sinergije koja širi utjecaj te moćne duhovne energije i polako utječe na svjesnost drugih, čak i onih koji nisu u dodiru s duhovnim znanjem. Naravno, kad govorimo o primjeni tog duhovnog znanja, onda ne govorimo o izvanjskim površnim ritualnim aspektima tog znanja, već o dubokom duhovnom razumijevanju i primjeni tog duhovnog razumijevanja ponajprije u njegovanju vlastitog karaktera. U 17. poglavlju Bhagavad Gita je opisano da je glavna dužnost brahmane njegovanje vlastitog karaktera. Zato što ako netko, ili možemo reći ovako, ako se neko smatra intelektualcem, njegova glavna dužnost je rad na vlastitom karakteru. Što znači rad na vlastitom karakteru? To znači pobjeđivanje vlastitih slabosti, pobjeđivanje vlastitih koruptivnih tendencija, pobjeđivanje vlastitog ega, taštine, odnosno arogancije, jer na taj način osoba ostvaruje unutarnju pobjedu ili vlastitu pobjedu, osobnu pobjedu, i onda kada pobjedi sam sebe, onda može pobjeđivati druge. To je cijela poanta. Ali kako pobjeđivati druge? Tako da postavlja novi sustav vrijednosti, nove standarde. Dakle, prosječan čovjek u ovom svijetu djeluje uglavnom kao konzument, a rijetko kao sluga. Bhakte, Radhanath Swami često govori da u ovom svijetu, citirajući Prabhupadinog učitelja Bhakti Siddhanta, u ovom svijetu svega ima dovoljno. Jedino što nedostaje je kulture nesebičnosti ili nesebičnog služenja. Dakle, ako se veći i veći broj ljudi postane duhovno prosvjetljen i shvaća što znači biti zapravo osoba, cjelovita osoba od integriteta, što znači ne raditi kompromise na način da mijenjamo sustav vrijednosti, kad nam paše onda voda uvijek ide na naš mlin, već da smo dosljedni tim vrijednostima, čak i kad nam nisu u korist. Čak i kad su protiv našeg imidža koji želimo ostaviti u svijetu, ili čak i kad su protivne čak i naše komfortne situacije.
I što više ljudi primjenjuje ta načela, stvara se sinergična, sinergija znači da se multiplicira. Dakle, jedan i jedan više nisu dva, nego su tri i četiri. I deset i deset više nisu 20, nego su 100, 200 i tako dalje. I što je veća količina te moćne duhovne energije, to se ta vibracija se više i više intenzivira i širi na druge ljudi koji prepoznaju polako te duhovne vrijednosti i počinju ih primjenjivati u svom životu. Netko može učiniti nešto ružno i glupo, ali ako prepozna da je to učinio i iskreno se kaje, ispriča i učini određene korake da promijeni svoje ponašanje, to je tako moćno. To je izuzetno moćno. Svako u ovom svijetu čini greške, to je normalno. Ako, evo, aktuelna je tema o Will Smithu, da li je veći zločin ovo ili veći zločin ono, fizičko nasilje nad nekim zbog osjećaja uvrijeđenosti, mene ili nekog kom je drag, je nešto što nije prihvatljivo. Međutim, on je sam to spoznao i vrlo iskreno se ispričao i čak i u svom samom govoru na dodjeli Oscara je rekao, Denzel Washington me upozorio, u svom najsjednijem trenutku vrag ćete testirati. Kao da je ono predvidio što se može dogoditi. Dakle, netko može pogriješiti, netko je eksponiran na javnoj sceni i onda je ta pogreška naravno puno, puno dalekosežnija. Netko na individualnoj razini interakciji s tetom u dućanu, sa susjedom u liftu, sa kolegom na poslu, može napraviti pogrešku. Međutim, ako na temelju njegovanja istinskih vrijednosti i karaktera prepozna, ok, djelovao sam iz ega, djelovao sam zbog ovog ili onog načina krivo, iskreno se ispriča i pokaže svojim djelima da mu je žao, to je toliko moćna, transformirajuća aktivnost da automatski u drugima potiče i empatiju, i duboko poštovanje i potrebu da i drugi djeluju na takav način. I to su primjeri koje možemo naučiti iz ovog. Mi ne možemo hodati svijetom i nasilno mijenjati vladare ovog svijeta. Nažalost, vladare ovog svijeta bira, podržava i održava puk. Ali ako bilo koji član puka postane duhovno obrazovan i što više ih postane duhovno obrazovane ili duhovno pročišćeni ili osobe uzvišenog karaktera, tim više će se događati i utjecaj na one koji postaju vladari. Jer će se postavljati puno viši kriterij sustava vrijednosti i ljudi će početi prepoznavati da pozicija vladarske moći nije namijenjena tome da eksploatiramo druge, već da više služimo druge. I to je kultura koju treba promovirati. To je ono kako ja razumijem ove teme. Naravno, netko drugi ih razumije na drugačiji način. I zapravo tvoje pitanje je izuzetno važno i potiče zapravo mogućnost za puno, puno detaljniju, opširniju raspravu. Ali evo, s obzirom da je to forum pitanja i odgovora, onda ja bih eto, na ovaj način odgovorio. Ok, nema više pitanja ni komentara. Hvala vam na pažnji i dragocenom vremenu koje ste odvojili za odruženje. Sutra se družite s Džani Vasom. I najavio bih da u nedjelju od 17 sati počinjemo serijal koji će zapravo držati moj kolega Šimantović, Šimo Peć. I naslov radionice i seminara je Bog u kući i bit će tema zapravo o njegovanju kulture bhakti joge u svakodnevnom životu i povezivanje kroz druženje s Bogom kroz metodu koja se naziva pancharatra ili pancharatrika ili arča. Rituali obožavanja Boga u formi božanstva u kući, ali ne, nije samo to, nego to je cjelokupna kultura bhakti joge, kako zapravo živjeti život svjesnosti Boga u svakodnevnom životu. Dakle, nedjelja od 17 sati,
I bilo bi jako korisno da mi napišete ili na WhatsApp ili, ili ono poruku u Messenger tko je zainteresiran, čisto da znamo organizirati kuhanje i sve ostalo što ide uz to. Srećan pozdrav i još jednom hvala.